Više od 2000 žena sudjelovalo je na konferenciji u Njujorku koju su organizirali Ujedinjeni narodi. Središnja tema bila je napredovanje u zaštiti prava žena u posljednjih 15 godina, odnosno od potpisivanja deklaracije o jednakosti žena. Žene traže da imaju ista prava kao i muškarci stoljećima, uključujući pravo glasa, pravo na istu zaradu te reproduktivna prava. Glavni tajnik svjetske organizacije Ban Ki-moon izjavio je na konferenciji da je od potpisivanja deklaracije u Pekingu došlo do znatnog napretka u poštivanju ženskih prava. Sve veći broj zemalja koje podržavaju jednakost među spolovima i reproduktivnog zdravlja. Većina djevojčica sad se može obrazovati, osobito kad su u pitanju osnovne škole. Žene sve više vode poslove i dobivaju zajmove, a isto tako sve su više uključene u podjelu vlasti. Žene poput liberijske predsjednice Ellen Johnson i premijerke Bangladeša Sheikh Hasine. Ipak, unatoč napretku u poštivanju prava žena i sve jačih poziva da se prava žena izjednače s pravima muškaraca, Ujedinjeni narodi navode da su žene i dalje brojnije među najsiromašnijim stanovništvom na planetu. One su, općenito govoreći, manje plaćene za isti posao koji obavljaju muškarci. Smrtnost kod porodilja je i dalje velika, a 2/3 odraslih žena su nepismene, što se nije promijenilo u posljednjih 20 godina. Pekinška deklaracija iz 1995. godine poziva na eliminaciju diskriminatornih zakona koji žene izoliraju, čime zaostaju za ostatkom društva. Međutim, mnoge vlade u svijetu i dalje forsiraju takve zakone. Taina Bienaime je izvršna direktorica Američke skupine za prava žena nazvane Jednakost sada. Kada žene po zakonu imaju nejednak status, one nemaju formalnu zaštitu kad se suoče s diskriminacijom ili nasiljem. U Singapuru, na primjer, zakon dopušta muškarcu da siluje svoju suprugu ukoliko ona ima 13 ili više godina. U Iraku žena mora prema zakonu imati odobrenje od svog muškog skrbnika ili supruga da bi dobila putovnicu. U Izraelu zakon brani ženama pravo na razvod, sve dok joj suprug ne osigura vjersku dozvolu za razvod. U Saudijskoj Arabiji ženama je još uvijek zabranjeno da voze. U rujnu je na Glavnoj skupštini Ujedinjenih naroda stvorena nova agencija koja će se baviti pitanjima žena. Sudionici konferencije o pravima žena izrazili su nadanja da će žene posvuda u svijetu dobiti potporu za dobivanje spolne jednakosti.